Dobar večer, poštovani gledatelji. U večerašnjoj emisiji predstavit ćemo vam kandidata Socijaldemokratske partije Hrvatske, Hrvatske stranke umirovljenika i Zelene liste za gradonačelnika Vinkovaca. To je gospodin Damir Rimac. Gospodine Rimac, dobro večer i vama. Dobar večer vama i gledateljima Vinkovačke televizije. Evo odmah na početku da pojasnite našim gledateljima zašto vjerujete da ćete biti dobar gradonačelnik. Odgovor je vrlo jednostavan, zato što mi je stalo. A odgovorit ću protupitanjem, uspješne ljude od neuspješnih razlikuje volja. Imam iznimno veliku i jaku volju, iza sebe imam i nekakve rezultate i svjestan sam situacije u kojoj se grad nalazi. Dakle, apsolutno mislim da sam dobra alternativa postojećoj vlasti i gradonačelniku Karliću. Na koji način? Promjenom smjera grada, upravljanja grada Vinkovaca i otvaranjem grada Vinkovaca kako za investicije i na kraju krajeva vraćanja vjere u politiku. Jer, nažalost, političari i na lokalnoj razini i na državnoj razini su izgubili vjerodostojnost i oni zapravo više ne pokazuju ono što bi trebali biti, a to je biti na usluzi građana i razvoja kako svoga grada, tako svoje županije, ali na kraju krajeva i Republike Hrvatske. Evo, rekli ste promjenom smjera, no da bi se smjer promijenio, treba znati neki cilj kojim se teži. Imate li vi taj cilj, imate li neke pozitivne primjere koje biste vi slijedili? Pa ne moramo ići daleko. Dovoljno je da pogledamo grad Vukovar koji je napravio ogroman napredak u protekle 4 godine. Zadržimo se recimo i na gradu Trogiru koji je također uvijek ističen grad Trogir i gradonačelnika Trogira koji je u 4 godine uspio potpisati preko 50 povelja o prijateljstvu sa ogromnim brojem gradova širom svijeta, ne samo iz Europe, ali evo ostanimo u Hrvatskoj. Moj kolega je prijatelj Vojko Obersnel koji definitivno upravlja gradom Rijekom na jedan vrlo kvalitetan, transparentan način i na kraju krajeva on je i ocjenjen kao jedan od najboljih gradonačelnika u Hrvatskoj i ovoj regiji. Vaše dosadašnje iskustvo koliko vam može pomoći ukoliko postanete gradonačelnik? Mislim jako puno. Ja sam jedan od rijetkih kandidata koji u sebi ima iskustvo iz obrazovanja, iz znanosti, iz gospodarstva. Radio sam dakle i u gospodarstvu nekakvih gotovo 10 godina. Bio sam direktor u Agrokoru, bio sam direktor u Belju, bio sam direktor u PIK-u Vinkovcima. Dakle, živio sam gospodarstvo i zaista o tome nešto znam. Koja je vaša vizija Vinkovaca? Vinkovci moraju biti moderan, europski, otvoreni grad, sveučilišni, gospodarski, političko središte, a sve to oni više nisu. Dakle, Vinkovci su izgubili onaj karakter koji su imali nekada, onaj stari sjaj. Zašto? Lošim upravljanjem. I usuđujem se reći da Vinkovci polako poprimaju obrise jedne Palanke. I mene smeta kao starog Vinkovčanina, rođen sam ovdje, cijeli svoj život sam proveo u Vinkovcima, zasnovao sam i obitelj, da recimo Orašje postaje obrazovno središte, a ne Vinkovci. To smeta. Kada kažete Vinkovci moraju vratiti stari sjaj, na što konkretno mislite? Gospodarsko značenje, dakle vrlo kratko nekoliko tvrtki koje su činile okosnicu gospodarstva, Graditelj, Kvalitet, Cibalija, dakle, more tvrtki, Kožara je tu recimo. Mi smo imali Kožaru koja više ne postoji. Kožara je uništena. More firmi je uništeno za vrijeme i rata, što fizičkog uništenja, ali najviše zabrinjava onaj proces privatizacije gdje su mnogi došli do tih firmi i zapravo ih rasprodali i uništili kako firme, tako i radnike i mnoge obitelji na ovome području. U vašoj viziji jesu li te tvrtke, odnosno te djelatnosti, završena priča, pa sada planirate u novim tehnologijama pokrenuti tako nešto ili planirate taj stari sjaj vratiti i kroz te nekadašnje gigante? Kada kažem stari sjaj, prvenstveno mislim na gospodarsku poziciju grada Vinkovaca. Naravno, nažalost, više Kožara neće moći biti, više proizvodnje cipela i obuće u tom dijelu neće moći biti. Meni je cilj jačati male i srednje i velike poduzetnike, dakle prvenstveno obrtnike i s druge strane jačati periferne dijelove grada u proizvodnom smislu. Dakle, cilj je proizvodnja. U Vinkovcima se za sada ništa ne proizvodi. Kada pokrenete proizvodnju, tada imate i sve one druge elemente koje čine jednu jedinicu lokalne samouprave uspješnom. Dobro, ne možete reći baš da se ništa ne proizvodi. Ima određenih tvrtki koje ipak privređuju kroz proizvodnju. Koje su to? Možete mi reći koje su? Stvarno tražite od... Da. Grad Eksport. Grad Eksport je jedna izvrsna firma koja 70-80% svojih proizvoda izvozi na vanjsko tržište. Dakle, oni su neovisni o gradu Vinkovcima. Koja još firma izvozi?
Nijedna. Obrtnik. Grad Vinkovci su bili nekad grad obrtnika. Bilo je preko 900 obrta. Što sad imamo? Probleme. Nažalost, imamo probleme. Slažem se s vama. A gdje je uzrok tih problema? Što je uzrok nestanka tih obrta, po vašem mišljenju? Politika, gospodarsko okružje, loše upravljanje gradskom upravom i na kraju krajeva ono što smo i zadnji put naglasili, obrtnici trebaju biti stimulativna zanimanja. Dakle, grad treba otvarati, prva stvar, nema pisanog traga, nema podatka da je naš pročelnik Ureda za gospodarstvo otišao u Međimursku županiju, otišao u Istarsku županiju, otišao u Varaždinsku županiju, otvorio nekakve kanale komunikacije da su naši obrtnici iskoristili tu cijelu priču. Nažalost, oni su ostavljeni sami sebi i to treba mijenjati. Ako postanete gradonačelnik, imat ćete takav pristup? Naravno. Transparentan, otvoren, vrlo komunikativan. Dakle, gradu Vinkovcima nedostaje razvojna agencija. 23 godine grad Vinkovci nema takav jedan ured koji bi zapravo brinio i vodio brigu i o tim poduzetnicima i tim obrtnicima i omogućavao im proširenje njihovih poslova i otkrivao nova tržišta. Koji su vaši ključni projekti s kojima želite Vinkovce voditi u tom smjeru koji ste sada ukratko izložili? Četiri su političke platforme. Prva je gospodarstvo, druga je obrazovanje, treća je kultura i četvrta je komunalna infrastruktura. Dakle, sprega ili interakcija tih četiriju političkih platformi može dovesti do otvaranja i do razvoja grada Vinkovaca. Ajmo krenuti od komunalne infrastrukture. Prema vašem viđenju, kako ona trenutno stoji i u kojem smjeru biste vi razvijali? Dakle, lagao bih kad bih rekao da je situacija oko komunalne infrastrukture katastrofalna, ali ona nije dobra i uvijek može biti bolje. Kao osoba, kao profesionalac, kao političar, kao gospodarstvenik, kao znanstvenik, uvijek mi je cilj bio tražiti usporedbu sa nekim ko je bolji od mene, ne sa nekim ko je u prosjeku ili nekim ko je ispod mene. Dakle, komunalna infrastruktura može biti u gradu bolja, prometne ceste, odnosno prometnice su loše. One mogu biti i bolje. Mi nemamo do kraja izgrađenu obilaznicu, mi imamo ogromno opterećenje u Zvonarskoj ulici oko teretnog prometa. Taj promet još i dan danas nije izmješten. Radi se nekakva pričuvna, odnosno, ajmo reći, alternativna rješenja koja nisu dobra za grad Vinkovce, niti za grad Vukovar. Postoji, dakle, studija koja je napravljena prije nekakvih 30 godina da se grad Vinkovci i grad Vukovar povežu jednom brzom cestom, gdje to je udaljenost nekakvih 20 km, gdje bi se do Vukovara stiglo za 10 minuta. Samim tim, kada bi se Vinkovci i Vukovar tom obilaznicom povezali ili brzom cestom, nazovimo je tako, Vukovar bi došao na autocestu. Luka Vukovar bi došla na autocestu, Vinkovci bi se rasteretili teretnog prometa i postavljam pitanje odgovornima i na županiji, ali prvenstveno u gradu Vinkovcima, što se čekalo s tim 23 godine? Prestanimo kriviti rat. Rat je završio. Naravno, rat je imao svoj doprinos, nazovimo to tako, teškoćama s kojima smo se i vi i ja susreli i naši sugrađani, ali ne može nam rat biti stalno alibi. Evo, spomenuli ste tu obilaznicu, pa ako se nemate ništa protiv, zadržao bi se malo na njoj. Jel to znači da ćete vi u vašem mandatu gurati tu obilaznicu prema Đakovu u jednu stranu i prema Vukovaru u drugu stranu? Zapravo, koliko vi kao gradonačelnik možete imati utjecaj na jednu cestu koja spada u domenu državnih cesta? Gradonačelnik svojim lobiranjem i osobno ja kao saborski zastupnik držim da imam velik utjecaj da mogu taj dio posla odraditi. Dakle, spojiti Vukovar i spojiti Vinkovce, ne samo zbog prometne važnosti, tu je prvenstveno i gospodarstvo. Dakle, ukoliko imate dobre ceste, tu je luka, ponavljam, tu će biti tvornica peleta, bioenergana, tu je Babina Greda koja je vrlo blizu autoceste. Tu ja vidim šansu razvoja Vinkovaca i rasterećenja prometa iz grada. Može se, dakle, odgovaram direktno na pitanje, utjecaj gradonačelnika je jako velik ukoliko on to želi, ukoliko postoji volja. Što se tiče tih infrastrukturnih projekata, često ste kroz svoj program isticali sajamski prostor. Što bi to značilo, koliko je to, ta ideja Vinkovčanima bliska? Gledajte, sajamski prostor, odnosno otvaranje jednog velesajma na području grada Vinkovaca je definitivno projekt budućnosti. Biznis velesajmova u cijelom svijetu i Europi cvijeta. Dakle, on nije pretrpio u ovom recesijskom razdoblju jedan pad.
Vinkovci nemaju jednu takvu dvoranu apsolutno nigdje, taj kompleks dvorana. I ono što je moja vizija i vizija mojih suradnika je da taj Vinkovački sajam postane centralna manifestacija na području između Zagreba i Novog Sada. Zašto? Blizina autoceste, geoprometno, geostrategiško, geopolitičko značenje grada Vinkovaca bi na taj način postiglo svoju punu važnost, odnosno puni sjaj. U Vinkovcima bi se ponovo nešto počelo događati. Tijekom cijele godine bi se održavale različite manifestacije, dolazili bi izlagači. Čim dolaze izlagači, vi koristite turističke potencijale, odnosno smještajne kapacitete. Gdje biste ga smjestili, kolike površine? Pa, odgovorit ću protupitanjem. Dakle, osobno držim da plesno-turistički, odnosno plesno-biciklistički centar koji se planira u gradu Vinkovcima napraviti prema izlasku, dakle u zapadnom dijelu, na izlasku iz grada Vinkovaca prema obilaznici, odnosno prema Rokovcima i Andrijašecima, mislim da taj prostor može zadovoljiti potencijale Vinkovačkog velesajma, odnosno sajma. Ukoliko je to mala površina, naravno da u Vinkovcima postoji dovoljno poljoprivrednih površina koje su ujedno i građevinski, gdje bi se taj sajam mogao izmjestiti. Evo, rekla se u jednom trenutku da sajamska industrija nije doživjela krizu u ovoj recesiji. Međutim, pada mi na pamet primjer Zagrebačkog velesajma. Meni pada na primjer primjer sajma u Splitu ili sajma u Gudovcu, gdje nekoliko stotina tisuća ljudi dođu u određenom trenutku kada je centralna manifestacija. Zagreb je velegrad. Dakle, u Zagrebu se stvari događaju, neću reći svakodnevno, nego svaki sat se nešto mijenja. Ako je vaše pitanje išlo u smjeru da Zagrebački velesajam ne funkcionira dobro, ja imam informaciju da funkcionira dobro i zamislite samo što bi za Vinkovčane i Vinkovce značilo da recimo godišnje kroz tu sajamsku infrastrukturu prođe 50 ili 100 tisuća ljudi. Dakle, oni bi morali dio svojih sredstava ostaviti u Vinkovcima. Proračun bi jačao, sve bi jačalo. Vjerojatno bi se neko i zaposlio. Pa to naravno. Dakle, 50 ljudi sigurno, a 200 ljudi indirektno zbog građevinskog sektora koji bi gradio tu infrastrukturu, jer netko tu mora raditi. Ja tu vidim šansu naših poduzetnika iz Vinkovaca i naših obrtnika koji bi u obliku podkooperantskih odnosa mogli te stvari rješavati. Dakle, bitno je da novac cirkulira na razini grada Vinkovaca, da na razini županije. Čim jačaju Vinkovci, jača i županija. To se realizira. Što ćemo s onim danima kada nema sajamskih aktivnosti? Gledajte, sajam se može iskoristiti, ta infrastruktura. Ja ću biti slobodan pa povezati recimo prostor našeg multimedijalnog, multifunkcionalnog hrvatskog doma koji se u Vinkovcima gradi evo već 20 godina. Obzirom da taj dom vjerovatno neće biti napravljen u sljedećih 10 godina jer podignuta je i tužba, dakle dogovorena tužba na razini grada i izvođača radova i podkooperanta, mislim da je Zidar u pitanju. Dakle, pitanje je kada će to biti završeno. A nama u Vinkovcima kronično nedostaju takvi prostori. Dakle, ako želite imati, sad zadirem u sferu i kulture, ako želite imati književnu večer, ako želite imati koncert nekakav, mi nemamo dvoranu u kojoj bi se takva jedna manifestacija mogla održati. Evo, spomenuli ste nekadašnje gigante s područja Vinkovaca kojih nema. Imate li ideju u kojem smjeru bi razvijali Vinkovačku industriju u vašem mandatu? Prva stvar, u Vinkovcima treba razviti preradbene kapacitete i finalizaciju proizvoda. Dakle, kada kažem preradbene kapacitete, tu prvenstveno mislim na preradu drveta, mislim na preradu voća i povrća, mislim na preradu mesa. Dakle, mi ćemo za mjesec i pol dana biti članica Europske unije. Naši proizvođači će imati sve potrebne certifikate i mi smo spremni za europsko tržište. Pitanje kvalitete. Mislim da možemo uniformizirati naš proizvod. Po uzoru recimo na Istru, dobro znan istarski pršut koji je priznat u Europi, ja mislim da je krajnje vrijeme da zaštitimo i naš kulen slavonski, dakle koji potiče odavdje, isto tako slavonsku šunku. Dakle, to su samo male smjernice, odnosno političke platforme, ali vidim razvoj recimo zašto ne bi imali male obrtnike, proizvođače koji bi izrađivali stolove ili stolice. Evo, nedavno sam bio na sastanku drvnog klastera gdje smo razgovarali upravo oko tih detalja i na samom sastanku se iskristaliziralo da čovjek, dakle privatnik, obrtnik, izrađuje stolice, stolove, namještaj, treba mu samo piljena građa, piljena obrubljena građa. Dakle, na takvim sastancima se rješavaju takvi problemi.
Kako dovesti takve investitore? Mi ih imamo ovdje. Mi ih imamo ovdje. To su naši domaći hrvatski proizvođači iz naše županije koje treba samo stimulirati. Dakle, grad, županija im ne treba smetati. Naravno, ukoliko postoji mogućnost za dolazak stranih investitora, ali nisam zato da se izvozi naše drvo u Italiju i da kupujemo talijanski namještaj. Ja bih ga kupio u Hrvatskoj. Želim da to bude hrvatski namještaj kao finalni proizvod. Jer ukoliko platite piljenu građu jednu jedinicu nečega, finalni proizvod je barem 10 puta skuplji. Kažete treba ih stimulirati. Na koji način? Nesmetanjem. Vrlo jednostavno. Dakle, država se treba maknuti ulagačima, grad se treba maknuti ulagačima i investitorima, županija se treba maknuti ulagačima i investitorima. Ako se svi maknu, kako će onda oni položiti? Vrlo jednostavno. Ne smijemo im smetati papirologijom. Kod nas je administrativna procedura toliko komplicirana da svaki iole ozbiljniji ulagač jednostavno kada vidi koliki je to postupak i proces, on jednostavno ode. Tu grad, ja vidim šansu grada da se ti procesi ubrzaju. I ne mislim prvenstveno na evropske ulagače, mislim na ulagače iz cijeloga svijeta. Kroz 4 godine imate li ideju koliko bi se novca moglo investirati kroz te vaše smjernice? Ja mislim da sam vrlo realan u tim procjenama. Dakle, radi se o investiciji oko 45 milijuna eura kroz 4 godine. Dakle, to je negdje oko 350 milijuna kuna. Gdje bi otprilike na temelju tih investicija u Vinkovcima bilo otvoreno 500 novih radnih mjesta sigurnih uz zaustavljanje gubitka radnih mjesta koji su svakim danom u Vinkovcima i našoj županiji sve veći i veći. Dakle, realna hipoteza je 500 novih radnih mjesta, minimum. 500 novih radnih mjesta u proizvodnji. Rekli ste u Vinkovcima nema proizvodnje. Da li bi se Vinkovčani snašli u proizvodnji? Mislim da da. U zadnjoj emisiji sam spomenuo rubne dijelove grada. Dakle, na rubnim dijelovima grada postoje ogromne poljoprivredne površine koje su apsolutno neiskorištene. Mi imamo 3 vodna resursa koje uopće ne iskorištavamo. To je prvenstveno rijeka Bosut, to su jezera Banja i to je jezero Bajer. To su ogromne vodene površine koje ne rastu zbog hidrostatskog tlaka. Ispod zemlje se nalaze ogromne količine vode koje možemo iskoristiti u navodnjavanjima i u proizvodnji, u plasteničkoj i stakleničkoj proizvodnji. Dakle, govorimo o toj proizvodnji. Neko bi proizvodio na rubnim dijelovima grada vinkovačku hranu. Dakle, cilj je brendirati. Ja ne želim otići u shopping centar i kupiti hranu koja je iz uvoza, želim kupiti domaću hranu. Pitali ste me vezano za komunalnu infrastrukturu. Ključni projekt razvoja grada Vinkovaca, županije i svih okolnih sela je kapitalni projekt izgradnje natkrivene i zatvorene tržnice u gradu, koja bi u svom sastavu imala ogromno parkiralište koje bi bilo besplatno, a na krovovima tržnice bi bile fotonaponske solarne ćelije. Dakle, taj projekt bi bio samoodrživ. Zašto mislite da je ta tržnica interesantna biračima kao jedna od ključnih tema? Pa zato što ja svakodnevno komuniciram sa biračima i redovito sam, kada sam u Vinkovcima subotom, posjetitelj na tržnici. Dakle, ti ljudi koji odlaze na tržnicu znaju me da dolazim već 20 godina i lijepo ići na tržnicu kad je lijep i ugodan dan. Kada pada kiša, onda imate ogromne probleme. Ne možete ući zbog kišobrana, pazite da nekog ne ozlijedite ili se čuvate da vas netko ne ozlijedi. Dakle, u svakodnevnim razgovorima sa građanima grada Vinkovaca, oni su zapravo sugerirali da bi bilo dobro imati jednu natkrivenu tržnicu po uzoru i na Osijek, s time što smo onda sa našim partnerima, dakle koalicijskim partnerima sa Zelene liste, koji imaju promatrače unutar EU parlamenta, napravili jednu feasibility studiju da vidimo da li bi se to nešto, takav projekt isplatio u Vinkovcima, i oni su ponudili svoju pomoć oko fotonaponskih ćelija. Dakle, taj projekt bi bio kompletno samoodrživ. Da se vratimo samoj proizvodnji, spomenuli ste ove kapacitete gdje bi se zaposlilo veći broj ljudi. Kako bi to bilo na nekim nižim razinama? Niže razine, govorimo o Vinkovčanima. Da. Dakle, obrtnici su ključ grada. Vinkovcima kronično nedostaje proizvodnja bilo čega, ako zanemarimo PVC stolariju, odnosno panele za vrata. U Vinkovcima se ništa ne proizvodi. Mi smo nekad bili grad u kojemu se gotovo proizvodilo sve. I nema razloga da mi živimo na uspomenama. Dakle, ko nema prošlosti, nema niti budućnosti. Moramo se okrenuti novim tehnologijama, moramo se okrenuti novim spoznajama, moramo se okrenuti
novim znanjima. Dakle, vidim malog čovjeka, običnog čovjeka, grad mu treba pomoći. Da se vratim na ove staklenike i plastenike. U tome dijelu vidim da grad pomogne tim ljudima, ne da ih baci na tržište pa da ajde snađite se sami. Grad im treba dati 1-2 plastenika, neka krenu u proizvodnju. Razvojna agencija im treba dati znanje, tehnologiju. Dakle, zadnji put sam spominjao Agrotrg, gdje bi na jednom dijelu zapravo bilo trust mozgova koji bi zapravo rješavao takve stvari. Kažete, grad bi im trebao dati, recimo, situaciju, vi ste gradonačelnik, međutim, može li proračun podnijeti sve te stvari? Na koji način ćete kroz proračun osigurati za staklenike pa i plastenike, jer to su ipak neka značajna sredstva? Dakle, prva stvar, grad ima proračun visine 100 milijuna kuna. Izvorna sredstva su negdje oko 10 milijuna eura ili 75 milijuna kuna. Ono što je meni namjera napraviti drukčije je repozicionirati izdvajanja iz proračuna, dakle napraviti sasvim drukčiju listu prioriteta. Jedan od prioriteta je poticanje proizvodnje. I naravno cilj mi je, ponovno ću iskoristiti priliku i spomenuti grad Trogir, koji ima 50 partnera širome svijeta koji guraju projekte unutar grada Trogira. Grad Vinkovci ima potpisan sporazum samo sa 4 grada. Kensingen, Camponogare u Italiji, Široki Brijeg u Bosni i Hercegovini i Ohrid u Makedoniji. I mi nemamo kao građani, kao žitelji u Vinkovcima, apsolutno nikakve gospodarske koristi od toga. Evo, ističete grad Trogir i tih 50 gradova prijateljstava. Zašto je to značajno? Fleksigurnost, širenje ideja, razmjena znanja. Dakle, ono što se otkrije u Austriji, ono što se otkrije u Danskoj, ono što se otkrije u Južnoj Koreji, nema razloga da Vinkovčani ponovo prolaze taj cijeli postupak. Dakle, gradovi prijatelji im trebaju besplatno ponuditi znanje. Čim imate znanje, imate i tehnologiju. Čim imate tehnologiju, imate i gospodarstvo. Jedno bez drugoga ne ide. Gdje se u tu priču smješta razvojna agencija koju ste spomenuli u jednom trenutku? Postavit ću protupitanje zašto grad Vinkovci nema takvu razvojnu agenciju. Dakle, to je jedna nelogičnost. Ta razvojna agencija bi u sebi trebala sadržavati ured za razvoj, trebala bi imati virtualni ured koji bi pomagao mladim poduzetnicima, prvenstveno mladim ljudima koji imaju volje, koji imaju želje, imaju energije, ali ne znaju procedure. Grad bi trebao pomagati, a ne odmagati. 23 godine u Vinkovcima tako nešto ne postoji. Imamo ured za gospodarstvo koji apsolutno ne odrađuje svoj opis posla koji bi trebao. Dakle, pročelnik, kada smo na gradskom vijeću pitali koliko ima ispisanih putnih naloga, on nije znao odgovor. Dakle, on je trebao imati stotine putnih naloga ispisane, gdje bi odlazio u druge gradove i povezivao naše gospodarstvenike sa drugim jedinicama lokalne samouprave. A da ne govorimo o stranim poveznicama, toga nema. Razvojna agencija je najavljena. Molim? Razvojna agencija u Vinkovcima je najavljena. Je, od strane SDP-a i koalicijskih partnera. I od strane gradonačelnika. Je, kad je prepisao izborni program koji smo mi objavili prije 2 mjeseca na web stranici. A može i onda od sutra reći pa da ste vi objavili, prepisali od njega? Slažem se i podržavam to. Sve dobre projekte treba podržati. Meni je drago što kolega Karović podržava naš projekt, ali pitam ga gdje je bio protekle 23 godine. Što je čekao toliko? Čudo da mu se ideja rodila baš sada, ali lijepo. U redu. U jednom trenutku sam vas pitao hoće li se Vinkovčani snaći u proizvodnji. Kako poticati obrazovanje Vinkovčana? Znamo da je velik nesrazmjer onoga što se nudi i ono na Zavodu za zapošljavanje i onoga što je potrebno našim poslodavcima. Kako napraviti tu neki balans? Mislim, to je pitanje koje ni na državnoj razini teško možemo dobiti kvalitetan odgovor, ali u kojem smjeru vi idete u tom razmišljanju? Prva stvar, sve stvari se rješavaju prvo lokalno. Dakle, osobno držim da je karakter stipendiranja studenata u gradu Vinkovcima apsolutno krivi, jer se potiču zanimanja koja, pitanje je da li će ti ljudi negdje raditi u Vinkovcima ili ne. S druge strane, osobe koje dobiju stipendiju nemaju nikakvu obavezu raditi na području grada Vinkovaca u nekakvom periodu, nego oni dobiju tu stipendiju, završe fakultete Zagreb, Osijek, Rijeka, bilo gdje i odu iz Vinkovaca. Dakle, Vinkovci tu rade negativnu selekciju. Nama je cilj formirati Vinkovačko veleučilište. Uz napomenu
da je manje bitno hoće li to se nazivati Vinkovačko veleučilište ili Vukovarsko veleučilište, obzirom da ga imamo u Vukovaru, bitno je da ti mladi ljudi imaju gdje pohađati školu, odnosno obrazovati se. Dakle, ne želim da idu u Orašje, ne želim da idu u Tuzlu, ne želim da idu u Banja Luku. Želim im pružiti priliku da ostanu ovdje. To moraju biti moderni studiji ekologije, poljoprivrede, mehanotronike. Dakle, zanimanja koja će budućnost tražiti. Dakle, imamo infrastrukturu, stavimo je u primjenu. Evo, i sami ste istakli na početku da ste čovjek koji dolazi iz tog znanstvenog sektora našeg društva. Znamo da su veleučilišta zamišljena na način da upravo generiraju tu potrebnu radnu snagu, međutim praksa u Hrvatskoj je pokazala drugčije. Veleučilišta nam i dalje generiraju velik broj ekonomskih usmjerenja, pravnih usmjerenja, a ne ono što je potrebno kod nas. Ukoliko bi u Vinkovcima osnovali veleučilište, da li biste znali tome stati na kraj? Znači, dobijemo stotinjak nekog zanimanja, obrazovanog kadra, da li biste znali tu povući rez i reći e, više ovo ne možemo? Dakle, brojna veleučilišta proizvode kadrove kojih ima, gdje smo već u suficitu na razini države, osim Vukovarskog veleučilišta koji proizvodi kadrove koji su potrebni u ovome kraju. Dakle, na sličan način, uvodno sam već spomenuo, dakle, cilj je favorizirati studije ekologije, zaštite prirode, mehatronike i poljoprivrede. Dakle, mi ovdje u Vinkovcima imamo poljoprivredni fakultet. Dakle, ova dva smjera, ekologija, ekološka proizvodnja i mehatronika, mogu biti, i pozdravljam ideju sa informatičkim fakultetom koji se planira napraviti u Vinkovcima, jer IT sektor je zapravo poziv budućnosti i u svakom slučaju dobre projekte treba podržati. Naravno da taj IT sektor može biti u sklopu Vinkovačkog veleučilišta. Dakle, to je zanimanje koje će tržište rada u svakom slučaju tražiti. Evo, vi ste ustvrdili da je bila negativna selekcija po pitanju stipendiranja. Na koji način biste vi provodili stipendiranje studenata koji se u krajnjoj liniji odluče školovati izvan Vinkovaca u nekom od sveučilišnih središta? Treba napraviti reviziju potrebnih zanimanja u gradu Vinkovcima. Dakle, znamo da smo deficitarni sa liječnicima, brojnim specijalistima koji, nažalost, nakon plaćene specijalizacije odu iz grada. Vrlo je mali broj stručnjaka koji je ostao ovdje u gradu. Dakle, ukoliko je netko dobio, znate, dati stipendiju studentu u visini 500 kuna bez ikakvog nekakvog obaveze da on te novce vrati tijekom godine, to je tako pomalo neozbiljno. Dajte mu stipendiju od 2000 kuna. To je solidna stipendija. Neka grad omogući podizanje studentskih kredita kod banaka, partnerskih banaka koje će stimulirati i favorizirati tražena zanimanja i vidimo što je to što nama nedostaje. Dakle, Vinkovcima kronično nedostaju kvalitetni gospodarstvenici. Ljudi koji iza sebe imaju nekakvo iskustvo. Ljudi koji iza sebe imaju poslovne veze. Ljudi koji iza sebe imaju, prva stvar, kontakte u inozemstvu koji su u mogućnosti dopremiti i dovući strani kapital u Vinkovce. Spomenuli ste liječnike. Znači, dobijemo liječnika koji se specijalizira, ali dobije bolju ponudu iz Zagreba, Minhena, nebitno odakle. Kako njega zadržati ili na koji način će on vratiti dug Vinkovcima ako se u konačnici odluči otići iz ovoga grada? Dakle, ukoliko mladi student koji studira medicinu potpiše ugovor sa gradom Vinkovcima i sa nekakvom partnerskom bankom, on ima obavezu raditi u Vinkovcima dok ne vrati to što je dobio. Na taj način ga zadržavate. Sad takvih nekakvih obvezatnih okolnosti, odnosno obaveza, nema. Dobro, ali bilo je primjera gdje studenti dobiju ponudu od farmaceutskih tvrtki i odmah isplate taj iznos. To je tržišno natjecanje. Dakle, student mora svojim potpisom potpisati ugovor i garantirati da će raditi u Vinkovcima. Ukoliko dobije ponudu od nekakve farmaceutske tvrtke i u stanju je vratiti uloženo koje je grad uložio, sretno mu bilo. Nažalost, bit će mi žao, ali to je tako. Tržište je neumoljivo. Veleučilište, prehrambena drvna industrija, razvojna agencija, Vinkovačko veleučilište, možda još koji komunalni projekt? Komunalni projekt, ako govorimo o komunalnoj infrastrukturi, pa pogledajte malo parkove u gradu Vinkovcima, pogledajte naš centralni park, pogledajte Lenije, pogledajte cijeli grad. Dakle, ono što ja zamjeram gradonačelniku kada kaže da je u posljednjih 20 godina u Vinkovce uloženo preko ili oko 2 milijarde kuna,
ljudi, da li ste vi zadovoljni s kako grad izgleda? Nemamo uređenu tržnicu, imamo staze koje su još išarane ožiljcima od granata od Domovinskog rata. Imate ceste pune rupa, imate loše uređene prometnice. Trebamo li dalje nabrajati? 2 milijarde kuna. I gledajte jedan apsurd. Gradonačelnik kaže, mi smo sve ove godine to ulagali pod zemlju. Kako da prosječan građanin shvati tu izjavu? Da netko podcjenjuje njegovu inteligenciju, jer ko će provjeravati pod zemljom što je napravljeno? Ja vam tvrdim odgovorno, u gradu Vinkovcima nemamo sve ulice izasfaltirane. U gradu Vinkovcima nemamo sve ulice koje imaju kanalizaciju. U gradu Vinkovcima nemamo ulice koje imaju javnu rasvjetu. Pa jedan periferni dio grada, ali fino uređen, dakle Mala Bosna, ulica Makova, ulica Maslačaka, i dalje nema asfalt. Diljeva ulica, igrom slučaja gdje ja živim, nema kanalizaciju. To je gotovo centar grada. Evo, spomenuli ste dosta stvari za koje vi smatrate da su negativne. Jel vi to građanima obećavate da u svom mandatu možete ispraviti? Ja mogu promijeniti smjer upravljanja gradom Vinkovcima i omogućiti da se grad Vinkovci otvore. Tvrdim odgovorno, grad Vinkovci su zatvoreni. Mi nemamo ni kino, mi nemamo niti kulturne sadržaje. Ono što imamo je sve minorno. Vinkovci su pobogu šokačka metropola. Veći smo i od Đakova, veći smo i od Županje, veći smo i od Iloka, pa ako ćemo u konačnici, veći smo i od Vukovara i otoka i najveći smo grad u Vukovarsko-srijemskoj županiji i držim da je to sve moguće i realno napraviti. Dakle, ne obećajem ništa, nudim projekte i tvrdim da su oni u četverogodišnjem razdoblju vrlo realni za ostvariti. Prva stvar, prvi korak je redistribucija financijskih sredstava unutar gradskog proračuna, jer sadašnji prioriteti nisu dobri. Kako je vaše viđenje vinkovačkog proračuna trenutnog? Biću vrlo iskren, neću biti diplomatičan. Proračun je iznimno loš. Znate iz kojih razloga? 15% građana Vinkovaca i gradske uprave živi na teret 85% običnih građana u Vinkovcima. 15%. Dakle, proračun grada Vinkovaca je 100 milijuna kuna. 30 milijuna kuna ode samo na plaće uposlenih. To je trećina proračuna. Dakle, hladni pogon grada, neproizvodna djelatnost, 30 milijuna kuna. Dakle, mogu i dalje nabrajati. Oko 10% gradskog proračuna, negdje oko 8 do 10 milijuna kuna, ode na materijal i energiju. 10 milijuna kuna ode na poslove održavanja grada koje dobivaju već unaprijed odabrane tvrtke ili koje imaju koncesijske ugovore. Dakle, to je drugih 10 milijuna kuna. Onda imamo 5 milijuna kuna, dakle milijun eura gotovo, za subvencioniranje tvrtki koje su u vlasništvu grada, a gubitaši su. Vrlo jednostavan primjer, tvrtka GTG. Loša, nesposobna uprava koja je po drugi put dovela da se GTG tvrtka zaduži za financiranje svoje poslovne djelatnosti na teret građana i zbog toga građani Vinkovaca imaju najskuplje grijanje u Republici Hrvatskoj. Fiksni troškovi u toj tvrtci su 68% koji se odnose na plaće. Dakle, otvoreno govoreći, saborski zastupnik ima plaću 15.000 kuna. Ja sam svoje financijske podatke davnih dana predočio javnosti. Direktor unutar gradske tvrtke ima plaću 14.000 kuna. Može li to gradski proračun podnijeti? Može li to tvrtka koja nije profitabilna podnijeti? Ne. Kratko i jasno, ne. Mogu dalje nabrajati stanje proračuna, odnosno izdvajanja koja odlaze. Dakle, 10 milijuna kuna mi otplaćujemo, opet 10% proračuna, samo za otplatu kredita. To su municipalne obveznice koje se grad zadužio za izgradnju gradskog bazena i ostale dubioze koje imamo. I ne samo to, bit ću vrlo slobodan pa ću reći da gradu Vinkovcima prijeti jedna financijska kataklizma. Dakle, svjesni smo situacije sa problematikom odlaganja otpada i tužbom tvrtke Štrabak iz inozemstva koja je tužila jedinice lokalne samouprave gdje je grad Vinkovci i mi smo taj spor izgubili i morat ćemo ga platiti. Dakle, sva sredstva, to je negdje oko 13-14 milijuna kuna, to je 10-15% proračuna, mi ćemo morati vratiti radi loše poslovne strategije. Još jedan detalj, dakle, naš otvoreni bazen Barutana, ne znam koliko Vinkovčani znaju o tome,
i tu je sudski spor izgubljen. Na drugostupanjskom sudu je presuđeno da grad Vinkovci sa svim izdacima i kamatama treba isplatiti gospodinu Čuljku negdje oko 3,5 milijuna kuna. Dakle, to je dodatno opterećenje ovih već 75 milijuna kuna. Dakle, moramo razgovarati otvoreno, argumentirano i čudi me da je to sada, vidim po vašem izrazu lica, dosta ovako bombastična informacija, ali da, to je tako. Ne, nego razmišljam, ja da sam na vašem mjestu ne bi išao na mjesto gradonačelnika ako već vidim da me čeka 10 milijuna eura novih problema. Ali netko te probleme mora riješiti. Netko građanima treba jasno reći što ih čeka. Dakle, onih 85% građana grada Vinkovaca koji žive od tog proračuna, dakle tu imamo komunalno uređenje grada gdje ode oko 25 milijuna kuna. Kad pogledate grafički prikaz, dakle 15% građana grada Vinkovaca uživa otprilike 12.000 kuna po stanovniku. 85% građana iz proračuna dobiva 1.000 kuna po stanovniku. Zar to nije uživanje bogate kaste u Vinkovcima na uštrb najvećeg broja građana? Dakle, 2/3 građana živi lošije, 1/3 živi super. I to je onih 5.000 građana koji žive, reći ću otvoreno, od koristi HDZ-a. I oni uvijek izlaze na izbore. Dakle, građanima treba reći, ili izađete na izbore i promijenite tu cijelu priču, ili trpite. Stanje se u Vinkovcima neće promijeniti niti u sljedeće 4 godine. I tada ulazimo u jedan ciklus 27 godina problema. I onda, Bože dragi, spasi nas od svega. Evo, spomenuli ste dosta problema po vašem mišljenju. Na koji način biste ih riješili? Otvorenom i javnom raspravom sa građanima. Dakle, to će trajati. To će trajati vrlo brzo. Dakle, neće to trajati dugo. Građani imaju pravo znati, ako projekt natkrivene tržnice košta 1,5 milijuna eura, a za komunalnu infrastrukturu, za sadnju cvijeća, koje svake godine se sadi ponovno oko 6 milijuna kuna, pitao bih građane da li želite ove godine cvijeće u gradu ili želite da dio sredstava iskoristimo za pripremu projektne dokumentacije. Dakle, neka građani kažu, ta rasprava ne može trajati 5-6 mjeseci, trajat će mjesec, dva dana. Gradska uprava mora postati otvoreni servis građanima. Naša gradska uprava je zatvorena. Svakodnevno u kontaktima sa građanima grada Vinkovaca dobivam informaciju da je gradonačelnik nedostupan. I slažem se, gradonačelnik ima puno obaveza. Ali njegovi suradnici moraju primiti građane. Mora biti jedan dan u mjesecu, ako ne već u tjednu, za komunikaciju, interaktivnu komunikaciju sa građanima. Pobogu, tako rade razvijene demokracije. Evo, spomenuli ste za plaće se jako puno izdvaja. Je li vi to mislite rezati plaće ukoliko postanete gradonačelnik? Mislim svakome dati plaću u skladu sa njegovom stručnom spremom i njegovom sposobnošću, odnosno radnim znanjem koje ima. Dakle, postavljam pitanje da li netko iz gradske uprave ovaj tren može nazvati gradonačelnika ili gradsku upravu u Klagenfurtu i dogovoriti gradonačelniku sastanak. Novom gradonačelniku sastanak. Ako to nitko iz gradske uprave ne može napraviti, on ne može raditi na tom radnom mjestu. Postavljam pitanje, koliko je gradska uprava aplicirala projekata prema Europskoj uniji? Dakle, grad je nedavno formirao novu javnu ustanovu, novu gradsku firmu, koja će se isključivo baviti formiranjem projekata, jer su procijenili da gradska uprava nema dovoljno stručnih kadrova. Dakle, što su potvrdili da 23 godine nisu radili apsolutno ništa. Tu je problem. Opet naglašavam, to je negativna selekcija koja je došla na naplatu. S ovakvim riječima neki u gradskoj upravi bi se mogli uvrijediti, pa biste mogli ostati bez njihovih glasova. Neka mi pokažu i neka me razuvjere. Dakle, ponavljam, grad Vinkovci nema interaktivnu komunikaciju niti sa gradom Klagenfurtom, niti sa Kamponogareom, niti sa Kensingenom. Uvijek to mora ići preko nekog posrednika. Ja mislim da gradonačelnik treba nazvati gradonačelnika u bilo koji dio grada, u bilo koji grad u Europi, uspostaviti kontakt i razgovarati, da li na njemačkom, da li na engleskom. To je manje bitno. Bitno je razgovarati. Komunikacijske vještine u suvremenom svijetu su iznimno važne. Dakle, neki put možete i zanemariti što je netko po profesiji, što je netko po struci. Ako nema komunikacijske vještine, badava mu to. Ajmo onaj dio stavke proračuna što ste spomenuli, saniranje tvrtki gubitaša.
nisu sve tvrtke svojom prilikom došle u gubitke. Kakav će biti vaš pristup prema tim tvrtkama? Kakav će uopće biti vaš pristup prema tvrtkama koje su u vlasništvu grada? Odgovor je vrlo jednostavan. Dakle, kolega gradonačelnik trenutni me prije nekoliko mjeseci kontaktirao i zamolio da urgiram kod ministra financija da tvrtka GTG dobije jamstva za kredit. Ja sam to napravio. Dakle, mislim da je to od interesa ne kolegi Karliću ili meni kao kandidatu za gradonačelnika, nego je to prvenstveno interesu ljudi koji rade u toj tvrtki. Uprava te tvrtke je nesposobna, nisu radnici. Dakle, uvijek riba smrdi od glave. Krenimo od uprave. Da li su oni nešto napravili? Pobogu, 68% imati na fiksnim troškovima za plaće, a energenti čine 30%. Stvar je normalne poslovne logike. Ponavljam, kolega Karlić ima toliko iskustva u gospodarstvu i znanja onoliko koliko ja imam u medicini. I to je ključna razlika između mene i njega. S tim što ja imam volju i želju da nešto mijenjam, a on je zadovoljan sa ovakvim stanjem. I to je problem. Kakav bi bio pristup za ostale socijalne kategorije koje imaju svoj udio u proračunu? Što se tiče socijale, nije mi namjera razvijati socijalne slučajeve u gradu Vinkovcima, ali ako je centralna vijest da se u Vinkovcima otvorila socijalna ustanova, odnosno socijalna trgovina, i da svi mediji o tome bombastično pričaju i pišu vijesti, a ne govorimo oko toga koliko je obrta ugašeno ili koliko je novih obrta ili investicija upaljeno u Vinkovcima, ajmo to tako nazvati, onda to mene kao i gospodarstvenika i kao osobu koja je u Vinkovcima politički aktivna iznimno zabrinjava. Dakle, što se tiče socijale, za socijalnu skrb se iz proračuna izdvaja negdje oko 3%, dakle oko 3 milijuna kuna. Ponovno treba napraviti reviziju toga i tim ljudima kojima je socijalna pomoć prijeko potrebna, treba i povećati ta izdavanja. Treba i povećati te beneficije. Ali da napravim blagu digresiju, ono što mene smeta. Prije par dana u Večernjem listu pročitam vijest da u Starim Perkovcima u Brodsko-posavskoj županiji ide investicija vrijedna 22 milijuna eura. I gle čuda, sve se događa negdje oko Vinkovaca. Imate ogromnu investiciju u Babinoj Gredi, imate investiciju u Vukovaru. Sve je sa strane, samo nije u Vinkovcima. Dakle, projekt je izgradnja kompostane gdje će raditi negdje 50 osoba i ta kompostana će zapravo pokrenuti jedan novi investicijski ciklus. 22 milijuna eura je investicija. I dobro je što ulaže Hrvat, što nije stranac. S onim iznosom koji ostane na raspolaganju, znači za ulaganje u neke druge stvari, kako biste, da li biste i tu radili preraspodjelu ili biste bili na drugačiji način fokusirani na trenutne probleme? Apsolutna i kompletna preraspodjela financijskih sredstava sa revizijom prioriteta unutar gradskog proračuna se mora napraviti. Da banaliziram. U Vinkovcima roditelji, i sam sam roditelj, plaćam najskuplji vrtić u Republici Hrvatskoj. Dakle, postavljanje prioriteta. Ako roditelji plaćaju 800 kuna vrtić, oni ne smiju plaćati vrtić više od 400 do 450 kuna. Ostalo mora ići na teret grada. Što ćemo s tim dobiti? Roditelji će slati djecu u vrtiće. Ta djeca će bolje napredovati. Dakle, krećemo odmah od obrazovanja od najniže razine. Vrtićkog uzrasta, osnovne škole, srednje škole. Roditelji će biti, zamislimo samo jednu situaciju u gradu Vinkovcima. Četveročlana obitelj, suprug i supruga rade za 3,5 tisuće kuna plaću. To je nekakva prosječna plaća u Vinkovcima. Imaju dvoje male djece. Moraju dati 1300 kuna za vrtić. 1400 kuna za vrtić. Ostane im jako malo za ostale režije i za život. Dakle, kada bi im se taj iznos prepolovio, kada bi plaćali svega 600 kuna za vrtić ili za drugo dijete 50% iznosa prvog djeteta, tada bi njima ostajalo negdje oko 1000 kuna mjesečno više sredstava. Dakle, to je jedan kredit. To je praktički odlazak na godišnji odmor. Dakle, govorimo o jednostavnim ljudskim problemima. Ista je takva situacija i sa grijanjem. Dakle, grijanje se u Vinkovcima može pojeftiniti u nadolazećoj sezoni 2013-2014 za cirka 15%. Samo moram vas ispraviti, vrtić je 1160 kuna za dvoje djece.
a ne 1300, 1400 kuna. Ovisno da li ide u privatni ili ide u gradski. Pričamo razlika, o gradskom. Da, dakle, razlika između privatnih, vjerskih i gradskih vrtića i tu je dodatni problem jer je grad napravio diskriminaciju između djece. Dakle, moje dijete nije moglo ići u gradski vrtić jer nije bilo mjesta, ja sam ga morao čerku upisati u privatni vrtić. Evo, idete prema tome da je cijena vrtića što niža i želite da što više djece pohađa vrtić. Gdje ćete smjestiti svu tu djecu? U vrtičke kapacitete. Dakle, kapacitet gradskih vrtića je negdje oko 500 djece. Ukupne potrebe grada Vinkovaca su negdje oko 1000-1100. Sa privatnim i vjerskim vrtićima mi imamo kapacitete oko 1400-1500 mjesta. Dakle, još smo u suficitu. Znači, tu ne bi smjelo biti problema. Ne bi smjelo biti problema, pogotovo zato što cijena vrtića za roditelje mora ići dolje. I to je moguće napraviti pri prvom rebalansu već u 9. mjesecu. Često spominjete i vrtićku infrastrukturu. Katastrofalna u smislu didaktičke opreme, nastavnog osoblja koje radi u tim vrtićima. Dakle, posljednji gradski vrtić je napravljen prije 40 godina u Vinkovcima. Još uvijek imamo salonitne ploče. Dakle, to treba promijeniti. To obećavate? Ne, to nudim. Moram prvo naći novac. Ne znam kakvo ću stanje zateći. Dakle, mi kao gradski vijećnici nismo mogli doći do prave informacije. U Vinkovcima ima dosta umirovljenika. Nažalost, neki, zapravo velik broj njih su socijalni slučajevi ili na rubu socijalnih slučajeva. Kako njima pomoći? Dakle, vrlo konkretno. S datumom 31.3. u Vinkovcima je bilo 8377 umirovljenika i te ljude treba staviti u funkciju. Dakle, kupovina glasova, ono što se radi. Dakle, u gradskom proračunu je izdvojeno negdje oko 380, samo malo da vidim, dakle 312.000 kuna su bila namjenska sredstva za osobu treće životne dobi, dakle takozvanu uskrsnicu. Od toga je potrošeno 280.000 kuna ili podijeljeno. Ostalo je još uvijek viška. Ostalo je 312.000 kuna, 500.000 kuna je ovoga namijenjeno, bilo namjenskih sredstava. 312.000 kuna je ostalo neutrošeno. Gradonačelnik je rekao da će to biti pri rebalansu riješeno. Ne može biti ništa riješeno ako su namjenska sredstva. Zašto ta sredstva nisu podijeljena umirovljenicima koji spadaju u nekakav dohodovni cenzus od 1501 kune do republičkog prosjeka od 2180 kuna. Njima je trebalo dati po 100 kuna i to bi taman bio cijeli iznos potrošen. Dakle, loše se gospodari i financijskim sredstvima, loše se gospodari i ljudskim resursima. Dakle, ovome gradu su podhitno potrebne promjene. Može li tome pomoći skorašnji ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Koliko namjeravate koristiti sredstva Unije? Ja namjeravam koristiti jako puno sredstava iz Europske unije, ali pitanje je koliko je projekata već aplicirano. Dakle, prema našim spoznajama vrlo malo, a i ono projekata što može proći, Europska unija traži da se barem 50% sredstava osigura u vlastitom aranžmanu, u vlastitom proračunu. To grad Vinkovci ne može podnijeti. Dakle, meni je namjera orijentirati se prema investitorima prva stvar na dalekom i na Bliskom istoku iz jednostavnog razloga što mislim da oni imaju svježeg kapitala i žele ga investirati u tržišta, pogotovo Europske unije, a mi ćemo od 1.7. biti vrlo, vrlo zanimljivo tržište za takve potencijalne ulagače. Evo kažete, ne znate koliko ima projekata apliciranih. Imate li vi spremnih projekata koji bi mogli u što kraćem roku? Tri ogromna projekta koja se tiču prvenstveno gospodarstva i kulture. Dakle, Vinkovačke jeseni treba kao projekt aplicirati prema Europskoj uniji. To je projekt koji potiče gospodarstvo, to je projekt koji omogućava očuvanje kulturnih običaja i tradicije i to je ono što Europa njeguje, traži i poštuje. Dakle, čudi me da Vinkovačke jeseni kao jedan brend grada Vinkovaca davnih dana nisu upućene kao projekt prema Europskoj uniji. Evo, dotakli smo se kulture, u kojem smjeru će ona ići u Vinkovcima, kako ste zadovoljni kulturnim životom našeg grada? Vinkovci su grad kulture. Brojni pjesnici, umjetnici, dramski umjetnici, glumci, kipari, slikari, pjevači, rock sastavi, pop sastavi potiču iz Vinkovaca. Dakle, mi imamo kritičnu masu koja može njegovati kulturu. Ono što mogu reći da ću kao gradonačelnik napraviti u skladu sa zakonom,
a to sada nije napravljeno u Vinkovcima, iako zakon to predviđa, i formirati kulturno vijeće grada Vinkovaca. Kulturno vijeće grada Vinkovaca koje bi bilo savjetodavno tijelo gradonačelniku i gradskoj upravi. Oni bi se bavili problemima kulture. Dakle, ponovo se vratimo na Vinkovački velesajam, na tu infrastrukturu i na kulturne sadržaje. Dakle, pitali ste me što u trenutku kada sajamska manifestacija ne bi bila puna, kada ne bi bilo događanja, popunjavali bi ih sa kulturnim sadržajima, koncertima. Dakle, uvijek bi se nešto kretalo, uvijek bi se nešto događalo. U jednom trenutku ste spomenuli Vinkovci nemaju kina. Jel može se očekivati, ukoliko budete gradonačelnik u 4 godine, da ćemo imati kino, odnosno prostoriju u kojoj će biti projicirani filmovi? Pa koliko je meni poznato, kino treba biti na području Hrvatskog doma na gornjem katu. Hrvatski dom je trebao imati 2 kata podzemne garaže, jednu multifunkcionalnu dvoranu u prizemlju i na prvom katu je trebala biti konferencijska dvorana i kino dvorana. Ne znam da li Sinestar ili neka druga. Malo sam sarkastičan zato što me osobno vrijeđa laganje, a kao Vinkovčanina me se laže već 20-ak godina da će Vinkovci imati kino. Nažalost, ne mogu vam odgovoriti na to pitanje, bio bi sretan. Nekad su Vinkovci imali 2 kina, danas smo došli u situaciju da nemamo niti jedno kino. Vukovar će dobiti Sinestar kino, Vinkovci vjerovatno u sljedećih nekoliko godina neće. Spomenuli ste Hrvatski dom, kako vi vidite epilog te priče? Ima li toj priči uopće pozitivnog ili negativnog kraja? Pa mislim da će epilog te priče biti negativan za grad Vinkovce, ali ono što Vinkovčani zaslužuju je barem da se ona zaštitna ograda pomakne dublje i da se oslobodi pješačka staza. To je barem nešto što bi Vinkovci trebali dobiti, jer kako stvari stoje, to je jedan nezavršena, never ending story, gdje će to pitanje i sudskog spora trajati nekoliko godina. Muzej, galerija, kazalište imaju svoje sadržaje, namjeravate ih obogatiti i poduprijeti? Oplemeniti, obogatiti, poduprijeti. Kulturni sadržaj grada Vinkovaca omogućavaju moving, omogućavaju susrete. Kazalište radi dobro, može još bolje. Ali problem je s kazalištem što je infrastruktura mala, u kazalište stane 250 do 300 osoba, to je maksimum. Kada imate nekakvu veću predstavu, kada imate koncert, orkestar ne može stati na pozornicu ili mala. Dakle, kazalište kao kazalište, bojim se da smo sa kapacitetima kazališta prerasli infrastrukturu kazališta. Onda, koliko imamo sadržaja? Onda dođemo do zaključka da nam treba Hrvatski dom. Pa nisam ja rekao da nam ne treba Hrvatski dom, samo je pitanje kada ćemo ga imati. Alternativa Hrvatskom domu je velesajam. Jer tvrdim odgovorno da će velesajamska infrastruktura biti sagrađena prije nego Hrvatski dom. Kada uđete u proceduru sudskih sporova, a ovdje se radi o sudskom sporu između Brodo Merkura, podizvođača Zidara i grada Vinkovaca, bojim se da to može trajati jako, jako dugo. Nismo spomenuli sport. Kako gledate na sport u Vinkovcima? Vinkovci su grad sporta. Ja kao bivši sportaš cijenim sport. Ali Vinkovci imaju problem konkretno s našom cibalijom. Ja cibaliju volim, jedan sam od rijetkih Vinkovčana koji je i svoju kuću i fasadu stavio u boju cibalije svjetlo plave. Dakle, odajem jedan doprinos tome. No, međutim, možda bi Vinkovčani trebali znati da je stadion cibalije dobrim dijelom prodan već. Grad Vinkovci je većinski vlasnik cibalije i postavljam pitanje što je učinio da cibalija ne dođe u takve financijske dubioze. Dakle, i taj dio problema treba rješavati. To je toliko kompleksno, toliko opširno. S druge strane, treba napraviti jedan novi kriterij za dodjelu financijskih sredstava, jer treba razlikovati individualne od kolektivnih sportova u gradu Vinkovcima, a imamo i individualne i sportske kolektivne sportove. Tu treba mijenjati opet prioritete i kriterije. Novca mora biti. Sportska infrastruktura, kako gledate na nju? Sportska infrastruktura u gradu Vinkovcima je godinama ulagano u Vinkovački stadion, dakle u cibaliju, dok su ostale sportske infrastrukture zanemarene. Dakle, mi nemamo kvalitetne sportske dvorane, imamo Sokol, dakle bivšu dvoranu Partizana, imamo škole. E sad dolazimo do pitanja sportskih dvorana i jednosmjenskih nastava u osnovnim školama. Dakle, i te dvorane u osnovnim školama nisu dane u pravu namjenu. Dakle, športskih kolektiva ima jako puno u Vinkovcima, infrastruktura može biti bolja, međutim, ništa se po tome pitanju adekvatno ne radi. Ima ih puno i oni su na gradskom proračunu. Na koji način ih namjeravate podržavati? Jer sami znate, sami ste istakli, ta sredstva su ograničena.
neko će ostati zakinut. Kriteriji. Kada uvedete kriterije, jasne kriterije, to je prva stvar, broj članova, broj da li se održavaju izvještajne skupštine sukladno zakonu, jer sportski kolektivi potpadaju pod zakone o udrugama. Dakle, kada broj članova, broj članarine, rezultati, individualni sportovi, kolektivni sportovi, sve to je jedna matematička formula gdje će naravno mnogi kolektivi sigurno ostati bez financijskih sredstava. Osobno, ako moram birati između obrazovanja, između vrtića i između nekakvog marginalnog sporta koji se pojavio tek sada, naravno da ću novce preusmjeriti u obrazovanje i u vrtiće, nego u sport. Neće se ni ovo svima svi. Ja sam iskren. Ja ne igram u rukavicama, govorim ono što sam uvjeren, ne idem podilazeći, govorim na gospodarski način kako pravilno upravljati financijskim sredstvima. Dakle, dopustite mi samo jedan detalj da se vratim na mjesnu samoupravu. Dakle, u proteklih 2 mjeseca ja sam obišao sve mjesne odbore i strahovite primjedbe sam dobio, recimo, konkretno u mjesnom odboru u Mirkovci i u mjesnom odboru Novo Selo, gdje je bilo preko 100 mještana, što me vrlo iznenadilo. Znate koji je glavni primjedba koja je išla? Nemaju stomatološku ordinaciju, a imaju infrastrukturno sve napravljeno. Dakle, vrlo interesantno da ta dva mjesna odbora nemaju taj banalni problem riješen, tim više što je trenutni gradonačelnik predsjednik upravnog vijeća Doma zdravlja, a stomatološke organizacije spadaju pod primarnu zdravstvenu zaštitu, i jednim potpisom, jednim stilom dobre volje se taj problem može riješiti. Dakle, mene to zabrinjava. Ajmo probati rezimirati sve ovo rečeno na što građani mogu računati ukoliko Damir Rimac bude gradonačelnik do 2017. godine. Mogu dobiti i mogu računati da će dobiti jednog sasvim drukčijeg gradonačelnika, osobu koja u sebi ima i iskustvo iz gospodarstva, i iz obrazovanja, i iz znanosti, osobu koja ima poslovne kontakte širom svijeta, osobu koja će otvoriti ovaj grad i dovući investicije. Nažalost, dosta nam je stečajeva u gradu Vinkovcima. Evo, spomenut ću tvrtku, recimo, Bonus, tvrtku Zidar, koji su u stečaju. Opće je poznato kome su te tvrtke pripadale. I ono što me strahovito smeta, sad govorim kao državni dužnosnik, ukoliko potpredsjednik Hrvatskog sabora izjavi da jedino HDZ voli Hrvatsku i hrvatski narod, a koalicija koja je sad trenutno na vlasti, bojim se da je to iznimno opasna politička ocjena. Nema mandat da iznosi takve tvrdnje u javnost i na kraju krajeva tko ga je ovlastio. Dakle, za kraj možda emisije, ako još imamo vremena, ja ću uputiti jedan poziv, ono to što sam napravio i zadnji put kolegi gradonačelniku. Kolega Karlić, dođite, razgovarat ćemo o ozbiljnim problemima koje tište Vinkovčane, koje tište naš grad. Ukoliko nemate hrabrosti, predlažem da s vama bude i kolega Karamarko, jer koliko je imao rasprava u Saboru, vjerujem da će cijelu emisiju samo šutjeti i da ćemo samo nas dvojica voditi dijalog. Evo, to je za kraj poruka građanima grada Vinkovaca. Evo, gospodine Rimac, ja vam zahvaljujem na ovih sat vremena. Otvorili smo dosta tema. Hoće li građani to znati, prepoznati, vidjet ćemo već za nekoliko dana u nedjelju iza 19 sati. Ja vjerujem da hoće. Zahvaljujem se još jednom na pozivu i mislim da smo u stanju svi skupa otvoriti ovaj grad i omogućiti ovome gradu prosperitet, jer zaista meni osobno dosta 23 godine robovanja u onih 85% ljudi koji robuju, onih 15% koji su kasta na razini grada Vinkovaca. Hvala vam. Molim. Hvala i vama, dragi gledatelji. Naravno, pozivam vas da i dalje ostanete uz program Vinkovačke televizije. Doviđenja.